ovih dana, ne samo u Budi, već i u drugim našim nekim gradovima širom Crne Gore, svjedoci smo o jednom nasilju, primitivizmu. Mislim da konstantni i uporni nasrtaj na državu Crnu Goru, uporni nasrtaj na državne institucije, uporni nasrtaj na policijske službenike, dakle zasipanje kamenicama policijskih službenika, omalovažavanje i vrijeđanje policijskih službenika, to zaista nigdje ne postoji. Zato ono što mi također smeta da praktično u tu svrhu se nažalost zloupotrebljavaju neki mladi ljudi. Vidjeli smo jučer i ovih dana da se zloupotrebljavaju i djeca. Zato poručujem našim mladim ljudima, poručujem omladini da ne dozvole da budu instrument u rukama onih koji bi da ruše Crnu Goru, koji bi da joj mijenjaju karakter, koji bi da sruše temelje na kojima Crna Gora počiva.